Drage djeco, mladi, poštovani roditelji, učitelji, odgojitelji, vjeroučiteljice i vjeroučitelji, redovnice i redovnici, svećenice, braćo i sestre. Počinje nova školska i vjeronaučna godina. Svaki trenutak života treba shvatiti kao Božji dar. Nova školska i vjeronaučna godina Božji je dar. Prigoda je to svima da zajedno napredujemo u spoznajama i vještinama koje bi trebale poslužiti na dobrobit društva, čovječanstva. Međutim, sve više se pokazuje da nije dovoljno skupljati samo znanja i vještine. Osim znanja i vještina, škola treba odgajati učenike na dasve vrlinama. U tomu mogu i trebaju pomoći roditelji, svećenici, učitelji, odgojitelji i vjeroučitelji. Svaki je čovjek pozvan rasti u vrlinama koje se najbolje uče i poučavaju kad se pokazuju životom. U ovom oskudnom vremenu koje više uči kako ćemo biti zarobljeni onih što nas prizemljuje, privlačnim obećanjima lakog uspjeha i davanja prednosti izgledu na štetu biti koje nas uči kako ćemo zarađivati, kako ćemo se zabavljati, a to je i ove godine bila jedna od značajki praznika na ovom našem području, ušima nam još ozvanjaju riječi kojima se Sveti Otac obratio mladima na Trgu Bana Jelačića u Zagrebu. Dragi mladi prijatelji, ne dopustite da vas zavedu privlačna obećanja lakog uspjeha, načini života koji daju prednost izgledu na štetu nutrine. Ne popuštajte kušnjama da se potpuno pouzdate u posjedovanju materijalne stvari, odričući se slijediti istinu koja ide dalje poput visoke zvijezde na nebu kamo vas križ želi povesti i dopustite da vas povede u Božje visine. Kršćanin se ne može zarobiti u ponudama u kojima se ne zrcale ljudske i kršćanske vrline. Kršćan gleda dalje od obzorja tih ponuda, on gleda ih ovdje s Isusom Kristom koji je put, istina i život. Isus Krist nudi sebe u ovom oskudnom vremenu, nudi nam u tajstvu Božje ljubavi. To je ponuda i poziv da krenemo dalje. Dopustimo Kristu da nas povede u Božje visine koje će nam pomoći da živimo kršćanski i ljudski svoje svakodnevno. To je osobito vaša prigoda. Bog vam je poručio Sveti Otac ovo vrijeme dao na raspolaganje da biste mogli otkriti smisao postojanja. To je vrijeme velikih obzora, snažno življenih osjećaja, ali strahova zbog zahtjevnih i trajnih odluka, teškoća učenju i radu, pitanja. Nastojite iskoristiti ovo vrijeme savjesno izvršavajući svoje zadaće, naučite što više, ali učeći ne zaboravite usvajati one trajne vrijednosti koje će vam pomoći da u mnoštvu ponuda koje život sa sobom donosi znadete i zabrati ono što je dobro, vrijedno, pošteno, trajno, vječno, jednom riječu ono što je Bogu milo. Evo zašto je uz ostale predmete koji vas osposobljuju za život i životne izazove važna školski vjeronauka, predmet koji vas treba sustavno i što cjelovitije upoznati s našom kršćanskom vjerom u svim njezinim vidovima. I zašto je istovremeno važna župna kateheza, koja je zadaća uvoditi vas u osobno iskustvo vjere koje se najdjelotvornije uči, slavi i živi u župnoj zajednici. Možda vam se pribačnim čine lakši putovi, manje truda, više zabave. Potiče vas kao vaš pastir da izaberete vjeronauku u školi i da redovito dolazite na župnu katehezu. Roditelji, svećenici i vjeroučitelji vam u tome mogu pomoći, ali taj izbor bi trebao biti vaš izbor. Zašto? Upravo zato što ćete na vjeronauku učiti i naučiti kako ljubiti Boga i bližnjega u njegovo ime. U Bogu se otkriva i nalazi smisao života, a vi ste, dragi mladi, upravo oni koji traže smisao. Bog se nudi čovjeku kao njegov stvoritelj i smisao. Vi tražite ljubav, a Bog nam je pokazao i dokazao svoju ljubav. On je sama ljubav. Ljubav koja je bezbožna,
nije ljubav u punom smislu riječi. Mladiću i djevojko, jeste li se ikad zapitali tko me obasao tolikom ljepotom? Tko me tako čudesno sakrao? Jeste li ikad Bogu zahvalili zajedno s psalmistom? Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Bog koji nas je pozvao u postojanje i tako čudesno oblikovao, treba odgovoriti svojim kršćanskim životom. A to se ne može postići bez žrtve. Shvatite da se u životu ništa veliko i trajno ne može ostvariti bez žrtve. Početak nove školske vjeronaučne godine nije samo prigoda našim mladima, nego je to nova prigoda za sve nas, osobito vas koji u njima vodite izravnu brigu. Nova je to prigoda za vas, drage kršćanske obitelji. Vi ste trebali biti prvo i povlašteno mjesto odgoja, najvažnija karika u psihofizičkom i duhovnom razvitku ljudske osobe, ali kako nam je poručio Sveti Otac, primarni put prenošenja vjere. Iz ove spoznaje slijedi obveza kršćanskih roditelja koju je Sveti Otac pretvorio u poziv. Dragi roditelji, trajno se obvežite učiti svoju djecu moliti i molite s njima. Približite ih sakramentima, osobito Euharistiji. Uvedite ih u život crkve. U intimi doma nemojte se bojati čitati Sveto pismo, obasjavajući tako obiteljski život svjetlom vjere i hvaleći Boga kao Oca. U obitelji i kroz obitelj, promatrajući kako vi živite, dragi roditelji, vaša djeca shvaćaju da su pripadnici određenog mjesta, kulture, naroda, crkve. Vaša je zadaća, dragi roditelji, da ih vodite na putu vjere i da ih potičete i podupirete u izboru katoličkog vjeronauka u školi i da se iscrpnije pripreme za sakramente pohađajući župnu katehezu i sudjelujući redovito na svetoj misiji. Pozvani smo, istaknuo je Sveti Otac u svom obraćanju katoličkim obiteljima, da se odupremo duhu sekularizacije kojim se apsolutizira sloboda bez odgovornosti za istinu i njeguje se kao ideal individualno dobro preko potrošnje materijalnih dobara te površnih iskustava, ne vodeći računa o kvaliteti odnosa s osobama i o najdubljim ljudskim vrijednostima. Ljubav se svodi na sentimentalan osjećaj i zadovoljenje nagonskih poticaja bez nastojanja da se stvore trajne veze međusobne pripadnosti i otvorenosti života. Početak tog odupiranja takvu mentalitetu ne treba se dogoditi tek sutra. Kad ćete se pitati zašto vaša djeca izabiru nešto s čim se vi ne slažete, nego već sada. Da ste svojoj djeci pozvani prenijeti prave vrijednosti i konkretno svjedočanstvo, pokazujući svima, osobito svojoj djeci, da je moguće ljubiti poput Krista, bezrezervno, i da se nije potrebno bojati brige za drugu osobu. Nova je to prigoda i za vas, poštovani ravnatelji škola, učitelji, nastavnici, odgojitelji, profesori. Nova školska godina sa sobom ne donosi samo nove obveze, nego i nove izazove. Prisjetio bih se riječi Svetog Oca tijekom susreta s predstavnicima civilnog društva. On je tad između ostalog rekao da kvalitet društvenog i građanskog života dobrim dijelom ovisi o savjesti, o tome kako je se shvaća i o tome kako se ulaže u njezino oblikovanje. U tom odgoju savjesti, koje se neće ograničiti u subjektivni okvir, nego će se otkriti kao mjesto slušanja istine i dobra,
Mjesto odgovornosti pred Bogom i braćom ljudima ovisi naša budućnost. Tom ovisi uspjeh vašeg nastavničkog i odgojiteljskog rada. Nemojte se zato ograničiti samo na prenošenje znanja. Pokušajte radije u znanje svojim učenicima biti prenositelj istinskih vrijednosti onog što je pošteno. Možda će vam se ta zadaća zbog različitih utjecaja činiti nemogućom jer su zakazale druge ustanove, osobito obite, ili zbog toga što se vas i vaš rad dovoljno ne vrijedbije. Unatoč tome, nemojte odustati, jer svi smo zajedno pozvani i moramo izgrađivati čovjeka i društvo koje će resiti ljudske i kršćanske vrline. U tome može i treba pomoći Crkva u Hrvatskoj, koju je Sveti Otac pozvao da preuzme ponizno i smjelo zadaću biti moralna savjest društva, sol, zemlje i svjetlo svijeta. U tomu možete pomoći vi, drage vjeroučiteljice i vjeroučitelji, redovnice i redovnici, vi, braćo svećenici, osobito župnici i župni vikari. Nova školska i vjeronaučna godina i naša je nova prigoda. Prigoda da učinimo više sustavnim prenošenjem vjere u školi, ali uvođenjem u iskustvo vjere vjeroučenika kroz župnu katehezu. Pozvani smo pomagati jedni drugima. U skladu sa svojim poslanjem, župnici bi trebali svojom nazočnošću i djelovanjem biti poticaj i pomoć drugim vjeroučiteljima. Vjeroučitelji, u skladu sa svojim mogućnostima i potrebama župe, trebali bi biti na raspolaganju župnicima i za župnu katehezu i svojim životom doprinositi boljem duhovnom životu župne zajednice. Pozvani smo, poručuje nam Sveti Otac kroz poruku Crkvi u Hrvata, na jedinstvo da bismo se suočili s izazovima u promijenjenom društvenom okruženju, nalazeći misionarskom spremnošću nove putove evangelizacije, posebice u službi mladim naraštajima, ali ne zanemarujući one stare i prokušane putove, osobito župnu katehezu bez koje nema i ne može biti uvođenja u iskustvo vjere, a koja bi u našoj biskupiji trebala biti više od neposredne priprave za sakramente kršćanske inicijacije. Počinje nova školska i vjeronaučna godina, naša nova prigoda da nešto učinimo. Nemojmo tu prigodu propustiti. Pokušajmo svatko od nas na svom mjestu i u svojoj ulozi učiniti ono što se od nas traži i očekuje. Neka nam u tome bude na pomoći Bog Svet i njegovo božansko djelovanje, a neka nas u tom nastojanju prati nebeski zagovor Blažene Djevice Marije, koju u našoj katedrali slavimo kao Gospu od porata i Svetog Vlaha našeg nebeskog zaštitnika. Sazivajući nas sve vas obilje Božih blagoslova i želeći vam uspjeh u vašem nastojanju da iskoristite prigodu koju pruža nova školska i vjeronaučna godina, srdačno vas pozdravljam. U Dubrovniku 1. rujna 2011. Mate Uzinić, dubrovački biskup.